Evo, lijep pozdrav svima. Uistinu smo šokirani današnjom izjavom, očigledno buduće potpredsjednice hrvatske vlade Anje Šimprage, vezano za njen stav oko pobune lokalnih Srba uz pomoć Jugoslavenske narodne armije 90. godina koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku, kao i njen stav vezano za vojno-redarstvenu operaciju Oluja. Na moje vrlo jednostavno pitanje, smatrate li da je dobar dio lokalnih Srba iz Hrvatske uz pomoć Jugoslavenske armije pokrenuo oružanu pobunu protiv Republike Hrvatske, te na moje drugo pitanje, smatrate li da je vojno-redarstvena akcija Oluja bila legitimna jer smo oslobađali svoj teritorij? Ona je jasno i glasno odgovorila da Oluja za Hrvate i Srbe nije isto. Ovo je jedan sramotan odgovor buduće potpredsjednice vlade Republike Hrvatske. Mislim da se Franjo Tuđman u grobu okreće kada vidi kakvi likovi će ući u vladu Republike Hrvatske, kakve osobe koje ne poštuju očigledno temelje ove hrvatske države. Znači, zar je toliko teško reći i priznati da su pripadnici srpske nacionalne manjine pokrenuli oružanu pobunu protiv Republike Hrvatske i da je vojno-redarstvena akcija Oluja bila legitimna? Nama je ovo nepojmljivo. Mislim da je ovo danas jedan veliki poraz i vladajućeg HDZ-a što prihvaća ovakvu osobu sa ovakvim stavovima da predstavlja nacionalne manjine u vladi Republike Hrvatske, a ima totalno drugačiji pogled na prošlost, na noviju hrvatsku prošlost i stvaranje hrvatske države. Ako živimo u jednoj državi, onda moramo imati jednu prošlost, jednu istinu i ne može netko razmišljati drugačije, posebice glede stvaranja hrvatske države, a posebice ne može tako razmišljati buduća potpredsjednica vlade Republike Hrvatske, koja se samo istaknula u jednom svom obraćanju da će se založiti za zabranu pozdrava "Za dom spremni", a nije spomenula plakate u Kninu koji su prije nekoliko dana osvanuli i od njih se nije ogradila. Tek na moje pitanje je rekla da ona se ograđa od takvih stvari. Znači, jednostavno nepojmljivo. Ovo je jedan veliki poraz vladajućih, imenovati Anju Šimpragu i postaviti je kao potpredsjednicu vlade Republike Hrvatske. Dobro, evo samo jedno pitanje, jeste li takva pitanja postavili Borisu Miloševiću kada on ulazi u vladu? Nisam bio tada na tom odboru, međutim Boris Milošević je, čini mi se, ipak umjereniji. Boris Milošević je bio u Kninu tijekom obilježavanja vojno-redarstvene akcije Oluja. Bojim se da od Anje Šimprage ovakve stvari nećemo vidjeti jer ona očigledno ima taj neko tvrdolinijaški stav da su Srbi žrtve 95. godine bili jer je ona morala napustiti svoj rodni kraj, a zaboravlja spomenuti da je upravo su napustili svoj rodni kraj jer su se odlučili za velikosrpsku politiku, a nisu poslušali poziv prvog hrvatskog predsjednika da ostanu u svojim kućama, nego su se odlučili na izbjeglištvo u Republici Srbiji. Ovo nemate nigdje na svijetu. Ja ću vam ovo usporediti. To vam bilo kao da danas jedan američki državni tajnik ili pak američki ministar izjavi da napad na VTA centre u New Yorku nije bio teroristički čin, nego da je to bila opravdana akcija ugroženih Arapa koji su morali se boriti protiv velikoameričke ekspanzije. To bi ja tako usporedio. Znači, ovo nema nigdje, nije zabilježeno u povijesti nacije Evrope da u vladi jedne samostalne države, i to gotovo na drugom mjestu te vlade, sjedi osoba koja nema isti stav kao službena hrvatska povijest, odnosno smatra da Oluja za Srbe i Hrvate nije isto. Nepojmljivo, sramotno i žalosno, kao što sam rekao, mislim da se Franjo Tuđman u grobu okreće nakon ovakvih izjava.